gledate na to i kako očekujete od njega da brzo s ovom postaviti prema ove nadzorne prijave? Hvala vam na pitanju. Komunicirali smo ranije vrijeme i kontekst u kojem je došao novi glavni državni odvjetnik je za nas apsolutno neprihvatljivo i neprihvatljiv samim tim. Jednostavno, riječ je o većini kojoj je na ovaj ili onaj način zamijenjeno, da ne kažem smaknuto, 31 ministar, podršku aktualnog predsjednika, hvala dragom Bogu, ne još dugo, Andreja Plenkovića ima. Ne, da me krivo ne razumijete, ne u svojstvu nekakve, ne daj Bože, mržnje ili čak nekakve negativne emocije prema Andreju Plenkoviću osobno, ali u kontekstu njegovog rukopisa i rukopisa njegove vlade i ministara koji su ostavili, sjetite se, od popisa tvrtki potpredsjednika Borisa Miloševića do evo geodezije i ove silnih izljeva mržnje prema Europskoj javnoj tužiteljici, gdje ona sama kaže magla. Znači, apsolutno ovaj odabir, krivo vrijeme, kriv kontekst, autokratski, bez šireg konsenzusa, apsolutno za nas neprihvatljivo. Što se tiče glavnog državnog odvjetnika, ponovit ću jednu tezu koja je vrlo jednostavna. Vrlo često smo spominjali po pitanju osude ratnih zločina. Naravno, neovisnost pravosudne instance u državi jednog od stupova, temeljnih stupova svake demokratske države je neupitna, ali, sukladno našim zakonima, majstore ili majstorice prije njega, imaš koncem godine, moraš doći ovdje sa izvješćem za koje se diže ruka ili se palac pokazuje prema dolje. Ili si odradio posao ili nisi odradio posao. Dakle, kako po kriteriju presuda za ratne zločine su svi državni odvjetnici zaslužili taj prst prema dolje, tako i na ovu temu i čišćenja hrvatskog i pravosuđa, ali i javne i državne uprave od korupcije, tu nema kompromisa. Znači, tu ime gospodina Ivana Turudića, Zlate Hrvoje Šipak prije nje, nekoga ko će doći iza Ivana Turudića, apsolutno nebitno. Bitan je rukopis koji će ostaviti, bitno je da mu kao društvo i država damo mehanizme da može neovisno postupati jednakopravno, ravnopravno prema svima, u ograničenom vremenu, što podrazumijeva pojam pravodobna i pravomoćna presuda, odnosno presuda u razumnom roku, i to je ono što očekujemo od glavnog državnog odvjetnika, odnosno cijele vertikale ispod njega, kao jednog od bitnih komponenata većine sudskih procesa kad je u pitanju Hrvatska država, jer oni su ti koji brane interese Republike Hrvatske. Naravno, ima drugi dio koji se tiče samog sudstva, ali ista pravila vrijedi, jer jednako tako predsjednik Vrhovnog suda dolazi jednom godišnje također sa izvješćem o stanju sudbene vlasti, isto ili palac gore ili palac dolje. Hvala.